7,7 milijuna kuna iznos je dugovanja u gradskoj tvrtki Športski objekti. Brojke su koje je na konferenciji za novinare iznio direktor te tvrtke Stjepan Čuraj. Iznos ukupnih potraživanja je 2,1 milijun kuna, što predstavlja negativnu bilancu od čak 5,5 milijuna kuna. Iznos kreditnih obveza narastao je na 15 milijuna kuna. Problema ima i kad je riječ o strukturama dugovanja. Do 20. lipnja pristigla su 4 naloga za isključenje plina. Iako su u zadnja dva tjedna uspjeli smanjiti dug prema HEP-u s 900 tisuća na 751 tisuću, danas je opet došao novi nalog i opomena pred isključenje koja se u prvom redu odnosi na gradske bazene. Ukoliko ne prepolove do petka dugovanje, upitno je funkcioniranje tog objekta. Financijske su mogućnosti iscrpljene, a minus od 3,8 milijuna kuna povlači pitanje isplate plaća za 126 djelatnika. Također, nepoštivanje javne nabave još je jedna od pronađenih nepravilnosti. O tome su, rekao je Čuraj, izvijestili vanjsku revizorsku kuću koja će u narednih mjesec dana utvrditi točno stanje. Država je ponovno odlučila uvesti rezove i uštede, no nažalost ponovno preko leđa građana, ovog puta onih bolesnih. Naime, HZZO je odlučio od 31. srpnja ne produžiti s privatnim poliklinikama ugovore o financiranju nekoliko vrsta pregleda i dijagnostičkih postupaka. Riječ je primjerice o CT-u, magnetnoj rezonanciji, ultrazvuku, PET CT-u, ali i ambulantnim fizikalnim terapijama. U svemu tome najgore je što mnoge od aparata nemaju u bolnicama, pa će teško bolesni pacijenti morati putovati do Zagreba. Na privatnim poliklinikama kažu kako su svjesni da novca nema, no s druge strane nepojmljivo je štedjeti na zdravstvu i to na štetu bolesnika. Načelnik općine Podgorač Goran Žanić osudio je natpise u dnevnim novinama kako su radnici na javnim radovima u Budimcima nemarni i nisu vrijedni te se čak sunčaju na katoličkom groblju. Žanić je pojasnio kako je zapravo riječ o političkoj igri jer su glavni pokretači takvih priča njegovi izborni protukandidati koji poraz očito nisu dobro podnijeli. Trenutno u općini Podgorač živi oko 3000 ljudi, a ove godine njih 200 sudjelovat će u javnim radovima. Na sastanku u Podgoraču optužbe su demantirali radnici u javnim radovima, ističući kako svaki zadatak koji se stavi pred njih obavljaju savjesno i kvalitetno. Inače, u javnim radovima u Podgoraču ove godine rade i samohrane majke, branitelji, pripadnici nacionalnih manjina i bivši zatvorenici, a svi imaju zajednički cilj osigurati si minimum egzistencije kroz javne radove. Kako se bliži 40. Ernestinovačka kolonija, sve se u ovoj općini okreće upravo tom glasovitom događaju. No gdje ima puno sudionika i popratnog programa, nisu isključeni ni nesporazumi, odnosno propusti. Tako iz općinskog proračuna ove godine nije izdvojen novac za konjički klub Slavonija i Baranja i njihovu smotru svatovskih zaprega. Iako u konjičkom klubu smatraju da je to napravljeno namjerno i zbog tog negoduju, iz općine ističu da taj klub nije na vrijeme podnio financijsko izvješće za prošlu godinu, pa zato nije uvršten u proračun. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, vjetar većinom slab, jutarnja temperatura od 12 do 17, na Jadranu od 17 do 23, a najviše dnevno od 28 do 33 stupnja Celzijeva, u unutrašnjosti Dalmacije razumljivo najtoplije ponegdje i do 35 stupnjeva Celzijevih.